E va qua. Buon dio. Aspetta, la voce, lievo a destra. Che quello mi deve. No, no, no. Aspetta, però. Super. Tak da u biti tu će biti izazov kako povećati raznolikost tih vrsta koje bi ovdje željeli dobiti. I ono što se u Hrvatskoj za sada nije radilo, a potrebno je uspostaviti taj jedan sustav izrade travnjačkih smjesa, zavičajnih travnjaka, pogotovo ovih koji su bogati različitim cvjetnicama, a da se onda one mogu primjenjivati i na ograničenim površinama u samim gradskim sredinama. Onda će ti travnjaci biti i atraktivni, jer će imati cijeli niz atraktivnih vrsta koje kad im se produži to će biti i lijepo. Ovo možda nema nekakvu estetsku vrijednost, jer je siromašno, jer je zeleno. Na neki način možemo reći da je ovo i već rubno zelena pustinja. Da, da, da. Sad smo im izgazili ručak. Da, malo.